Nacionalni park, rižoto, torta, uličice, kaletice, riva i puno, puno mediteranskog šarma. Grad Skradin. A Skradin u ljetnim mjesecima vruć, ali živopisan, zanimljiv, bogatog programa, što će se sve dešavati ovoga ljeta, što će se ponuditi brojnim turistima, gostima, reći će nam direktorica turističke zajednice grada Skradina, gospođa Bernarda Marasović. Bernarda, lijep pozdrav, hvala vam što ste nas ugostili na ovim lijepim autohtonim predjelima vašeg lijepog grada. Hvala vam što ste došli. Tako da, evo da čujemo. Što će se dešavati ovoga ljeta? Pripremili ste jedan bogat program. Jesmo, kao i svake godine, mi vam imamo staje skradinsko kulturno ovo ljeto, tako i ove godine nastavljamo sa našim programom koji imamo već jednu tradicionalni program što se tiče susreta Dalmatinskog klapa. To je 43. ove godine koje će biti 5.8. Onda vam imamo glumište pod murom, ovo je 16. godina. A ove godine pripremamo jednu disperziju događanja po gradu da ne bude sve na jednom centralnom mjestu. Tako da smo baš sa u finalizaciji tog projekta u kojima ćemo naravno javnost malo kasnije obavijestiti. Sad samo čekamo neke završne pripreme i to je to onda. A znači to je tajna, ali nije tajna da Skradin vole turisti. Naravno, olakšava mi blizina nacionalnog parka na vašem području. Ali naravno nije samo to razlog. Tu je dobra gastronomija, tu je jedna dobra vibra, ona prava dalmatinska koja se osjeća u ovom gradu. Pa da, ovo je inače grad koji ima jako, jako bogatu i svoju gastronomsku, naravno, i povijest i jako dobre restorane koji naši posjetitelji to i znaju. I to je neki naš smjer razvoja koji mi idemo. Tu su naravno i specijaliteti koje uvijek ljudi tu mogu i probati. Imamo jedan naš poznati taj skradinski rižot, naša skradinska torta, pa imamo čokalice, još razne. Naravno, nijela koje možete tu probati kad dođete u naš Skradin. Što turisti, odnosno gosti, mogu vidjeti kada dođu ovdje, kada su u pitanju možda neki kulturni kvaliteti, spomenici, nešto što nije nacionalni park, a nije ni skradinski rižot? Znači, vi kad dođete u Skradin, kao što vidite, ovo je jedan mali gradić sa bogatom povješću, tako da možete se popeti na našu Turinu, našu utvrdu, možete posjetiti naše crkve, možete pošto ovo lijepom našom ulicom, napraviti jedan lijep, ja bih rekla, i krug i šetnju. Također, na ulazu u Skradin imate muzej oldtimera koji možete posjetiti, koji je, na primjer, jako zanimljiv. Tako da to su i super je što je Skradin ima super svoj geografski položaj, tako da ste vi jako blizu svim ostalim destinacijama. Kao na primjer imate doslovno 15 minuta vožnje do Šibenika, možete brzo doći i do Zadra, Splita. Tako da smo mi super jedna destinacija s kojeg lako možete posjetiti sve ostale destinacije, ako na primjer želite. Odlično, znači dobro ste pozicionirani. Pozicionirani smo jako dobro. Otkuda dolaze vaši gosti? Koji su najbrojniji? Pa znate što, svake godine je, naša statistika govori, imamo iz Francuske, Njemačke, i Italije, ali to varira, znači, svake godine, ali Europe najviše. Srećom, korona je za nama, očekuje se jedna fantastična sezona. Da, najave su stvarno dobre. Kakva je ova predsezona? Ova predsezona je nama baš, kolegica smo gledali statistiku, mi smo već u usporedbi sa 2022. godinom već skoro 50% više imali smo noćenja, što je za nas ovo jako dobro. Znači, vraćamo se, vraćamo se. Odlično, to nam je drago čuti. Lijepo da pripremate bogat program. Kažete, glavna najava uslijedit će nešto kasnije, ali mislim da je ovo dovoljno da izintrigiramo sve normalno koji su nas gledali, da pozovimo goste i naravno i domaće goste. Ovo je lijepi grad u kojem se ima što vidjeti. Nego što, to uvijek ja kažem. Dođite i posjetite nas, sigurno nećete zažaliti. I s tim zaključkom možemo i završiti našu današnju emisiju. Hvala na razgovoru i puno uspjeha i dobra turistička sezona. Hvala i vama. Toliko poštovani gledatelji u ovoj epizodi Đira Skradin, standardno www.girtelevizija.com, mjesto gdje možete pogledati ovu sve ostale epizode iz ovog lijepog grada. Lijep pozdrav iz Skradina!